Dobre večer, poštovani gledatelji. Pratite Sedmicu, emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih zbivanja u ovome tjednu. Evo što izdvajamo. Vlada prihvatila zahtjeve građanske inicijative 67 je previše. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje objavio novu listu lijekova na teret HZZO-a. Lijepa priča stiže iz Trogira, Amerikanac proslavio konobaricu koja mu je pronašla novčanik s cjelokupnim sadržajem. tisuća potpisa urodilo je plodom. Vlada je novom prijedlogu zakona o mirovinskom osiguranju prihvatila zahtjeve građanske inicijative 67 je previše. Tako će se u prijevremenu mirovinu moći ići sa 60, a u punu starosnu sa 65 godina. Inicijativa 67 je previše zalagala se za povratak dobi za odlazak u mirovinu na 65 godina i umanjenje penalizacije prijevremenih mirovina. U tome su i uspjeli. Vlada je prihvatila zahtjeve. U mirovinu će se moći sa 65 godina i 15 godina mirovinskog staža, a mirovine će biti penalizirane sa 0,2% po mjesecu ranijeg umirovljenja. Oporba je zadovoljna prihvaćanjem inicijative. Danas je dobar potez da su se povukli od svoje sulude mirovinske reforme, ali to je jednostavno nemoguće istaknuti s obzirom da je toliko negativnosti da jedino reset, znači novi izbori, mogu Hrvatskoj vratiti nadu. Ovo je reteriranje vlade u smislu povlačenja s onih pozicija gdje su, ja bih rekao, u jednom trenutku i dosta bahato se postavili, mislili su da to može proći, upotrijebili su i puno proračunskog novca da bi to ispromovirali, ali evo, referendum je uspio, 750.000 ljudi je stalo iza toga da se to mora maknuti sa dnevnog reda i vlada jednostavno opet nije imala izbora. Očigledno da ova vlada više ne vlada. Zapravo drugi na neki način kroje politiku vlade. Da građani idu u mirovinu tek sa 67 godina još je jedan od propalih vladinih prijedloga. Čini se kako je vlada u zadnje vrijeme postala sve popustljivija. Predložila je izmjenu zakona o mirovinskom osiguranju koju u potpunosti prihvaća prijedloge inicijative 67 je previše. Predlaže se prijelazno razdoblje od 1. siječnja 2020. do 31. prosinca 2029. godine u kojem se postupno izjednačavaju uvjeti za starosnu i prijevremenu starosnu mirovinu za žene s uvjetima za muškarce, na način da se dob za starosnu mirovinu povećava po 3 mjeseca, a za prijevremenu starosnu mirovinu povećavaju se za 3 mjeseca dob i mirovinski staž svake godine. S obzirom da u ovoj godini više od 5000 osoba ostvarilo pravo na prijevremenu starosnu mirovinu s većom penalizacijom, isto tako vlada predlaže da im se od 1. siječnja 2020. odredi po službenoj dužnosti mirovina s nižim umanjenjem od 0,2%. Ministarstvo rada i mirovinskog sustava će u roku od 2 godine od stupanja na snagu ovog zakona provesti naknadnu procjenu učinka ovog zakona s obzirom na učinak na tržište rada. Ministar je naglasio da je mirovinski sustav nizom mjera cjelovito unaprijeđen. Paketom mirovinskih zakona obuhvaćenih mirovinskom reformom cjelovito je unaprijeđen mirovinski sustav u cilju dugoročne održivosti mirovinskog sustava, primjerenosti mirovina sadašnjih i budućih umirovljenika, a isključivo trostupni mirovinski sustav smatramo da može osigurati primjerenije mirovine građana u starosti, te ćemo ga i dalje razvijati. Gordan Maras, iako je zadovoljan prihvaćanjem vladine inicijative 67 je previše, nije zadovoljan sa ukupnom mirovinskom reformom. Zanima me jedina stvar. Znači, svjesni ste da je 750.000 ljudi dalo potpise protiv mirovinske reforme koju provodi HDZ, odnosno koju sada nastavljate nakon ministra koji se izgubio, Pavića, ne zna niko čovjek gdje više, nakon njegovih prijedloga, skupe kampanje koje je potrošio novac u vjetar. Zanima me jedna jedina stvar. Znači, da li zbilja mislite da je u Hrvatskoj moguće dostojanstveno živjeti sa prosječnom mirovinom koja iznosi ispod 40% prosječne plaće i sa druge strane, da li mislite da čak svaki treći hrvatski umirovljenik koji ima mirovinu, starosnu mirovinu, ispod 2000 kuna uopće može preživljavati?
kako mislite riješiti taj problem. To nas zanima, a ne ove bajke o tome da ste vi nešto napravili, makroekonomske ravnoteže itd. To nikog ne zanima. Hvala vam lijepo. Poštovani zastupniče Maras, da ste slušali pažljivo ono što sam govorio, mislim da veći dio sam upravo obrazložio kako možemo omogućiti veće mirovine i što smo do sada učinili. Dakle, ali još jednom ću ponoviti, nije problem. Mi smo u ovom mandatu do sada povećali mirovine za 11,7%, najniže mirovine za 15%. Ono što činimo je poticanje dugog ostanka u svijetu rada, a dugi ostanak u svijetu rada dovodi do većih mirovina. Pa ako mogu reproducirati vaše pitanje, kako to planiramo učiniti, upravo na način na koji sam vam objasnio. A set cijelih zakonskih mjera upravo to čini. Ja se nadam da ste ih vidjeli. Prijedlozi inicijative 67 je previše, znači da bi pravo na starosnu mirovinu ostvario osiguranik s navršenih 65 godina života i 15 godina mirovinskog staža. Pravo na prijevremenu starosnu mirovinu osiguranik bi ostvario s navršenih 60 godina života i 35 godina mirovinskog staža. A pravo na starosnu mirovinu dugogodišnji osiguranik ostvario bi sa 60 godina života i 41 godinom mirovinskog staža. Promatrajući posljednju turističku statistiku, općina Podstrana može biti zadovoljna ovogodišnjom ljetnom sezonom. Angažiranost općine ovdje se ne zaustavlja, slijede aktivnosti vrijednih projekata. Općina Podstrana zaključuje još jednu turističku sezonu sa zadovoljavajućim rezultatima, što najbolje potvrđuje sama statistika. Pa gledajte, statistika kaže da smo bolji u prošlu godinu. Znači, mogu reći da ovaj period od 1.1. ove godine do 39. kada ga kompariramo sa istim periodom prošle godine, i porast broja dolazaka i porast broja noćenja. Znači, ono što je bila jedna mala rupa u 7. mjesecu, ali je bio recimo 5. mjesec je bio iznenađujući, pa 6. mjesec, u 5. mjesecu dosta je bilo odjava radi kiše, znači 4-5. mjesec kad se budi turička sezona po strani, kiša učinila svoje, dio gostiju koji prati prognoze, znači danas je ova informacija dostupna svima, i onda gost računa, mislio sam doći ovaj vikend, kiša je ružno vrijeme, neće doći, otkaže rezervaciju, tako da su tu bile neke rupice, ali recimo iznenađujući 9. mjesec, evo sad koliko čujem, jer sam neki dan bio po plaži kako su išli, radimo jedno dječje igralište i vidim jedno gosti, onda sam baš počeo pričati, Njemica s obitelji, kažu da nikad prije nisu bili, ali evo da su došli i da su ostali u 10. mjesecu, znači jednostavno produžila se turistička sezona. U odnosu na prošlu godinu, sezona je itekako uspjela. Kulturni su događaji ispunili očekivanja, a u tijeku su trenutno pripreme za 2020. godinu. Mi sad pripremamo cijeli paket manifestacija za 2020. godinu. Sad imamo jednu lijepu priču, dakle, i walk and bike, dakle, uvezali smo i projekte općine, turističke zajednice, Matice Hrvatske, udruga, dakle, da svi daju svoj doprinos. Sad imamo jednu fantastičnu priču vezanu za kralja Artura, znači, svi smo gledali film o kralju Arturu, znači, postoje neupitno, povijest je postoja rimski vojskovođa Lucius Actorius Cast. I neupitno je on živio i umro po strani. Njegov spomenik se nalazi u crkvici Svetog Martina, u Svetom Martinu po strani. A ono čemu se teži u povijesno-kulturnoj ponudi je... Nama je cilj da tu priču, od te priče stvorimo jednu turističku ikonu i da kažemo šta mi imamo, dakle ne samo more, sunce, plažu, bazene, kuće, apartmane, sobe sa 5, 4, 3 zvjezdice, nego da kažemo imamo jednu povijesnu priču koja će biti i povijesno utemeljena. Projekti se nakon turističke sezone nastavljaju, a važno je istaknuti projekte aglomeracije na relaciji Split-Solin. Znači, radi se o jednom od strateških projekata općine Podstrana. 2013. godine, kad sam postao načelnik, ja sam snimio kompletnu situaciju i obećao sam da ćemo dovesti vodu u Gornju Podstranu. Radi se o vrlo zahtjevnom projektu. Načelnici prije mene su krenuli u tom pravcu, ali zbog skupoće samog projekta, znači izračuni su bili oko nekih 40 do 50 milijuna kuna. Jednostavno, općina koja tada realno imala proračun oko 20 milijuna kuna, klasičnim modelima financiranja je mogla krenuti u taj projekt. I od toga se projekta odustalo, ili on je bio u nekom drugom planu. Ja sam rekao, ajde idemo gurati taj projekt. Nužna je opskrba vodom Gornje Podstrane. Dakle, mi smo odlučili dovesti vodu u Gornju Podstranu. Gornja Podstrana bez vode, ona je biser, ali bez vode ne može funkcionirati. Mi imamo gore jednu crpnu stanicu, jedno naše izvorište, ali ona nije dostatno, pogotovo u ljetnim mjesecima radi turističke sezone. Vrijednost toga dijela projekta je nešto manji od 29 milijuna kuna. Grade se tri vodospreme, jedna vodosprema od 1.500 kubika, jedna vodosprema od 450 kubika i jedna od 200 kubika. Dakle, da preračunamo od brojke, u svakom trenutku kad to se stavi funkciju, Podstrana će u tim vodospremama imati oko 2 milijuna i 100 tisuća litara vode. Znači, dovodimo
sa nule na 350-360 metara dovodimo vodu. Naravno da sam bio uporan pa smo 2016. ubacili projekt kanalizacije kroz taj projekt, tako da će ulicom do Petra Cara gori do gornje po strane, kompletna gornja po strane imati i vodovod i kanalizaciju. O stanju i radovima na području obalnog pojasa načelnik dodaje. Znači, mi smo uočili određene nedostatke u samom projektu. Ona dva glavna nedostatka, to je rampa za invalide, dakle ona je projektirana tako da je jednostavno ostala prekratka, a drugi je problem usred valovanja, ona se napuni pijeskom. Ono što sam dao nalog da se napravi dopuna te projektne dokumentacije, da se sve posloži. Mi smo to imali prevno i prije turističke sezone, ali došla je turistička sezona, ne možemo sad bagrima dolje na plažu i to smo sad odgodili da napravimo sad tijekom nove van turističke sezone. I drugi dio projekta, mediji svi su izostavali, jedan dio obalnog pojasa, zemljani dio obalnog pojasa između pješčane plaže i gorenog uređenog zelenog dijela. Projektanti su rekli da će to samo doći od zelenjavanje, ali mi smo vidjeli da to ne funkcionira i mi smo se baš namučili i to ne može funkcionirati. Ja sam rekao, ajmo mi napraviti jedan novi projekt hortikulture, dakle da bude i doli i gori isto. Taj projekt je napravljen i sad ćemo provesti postupak bagatelne nabave, sredstva su osigurana, tako da će sve biti pijesak, zelene površine, pješačke staze, bicikličke staze, dakle sve će staviti u funkciju za sljedeće ljeto. Nakon ljetnih mjeseci pravo je vrijeme za radni zamah. Planiranim se projektima stvaraju preduvjeti za još veći razvoj turizma na području cijele Podstrane, posebno ovoga puta gornje Podstrane. Nažalost, vijesti tjedna smo započeli s lošom vijesti s Klisa. Na staroj cesti u teškoj prometnoj nesreći smrtno je stradala časna sestra u sudaru u kojem su sudjelovala još dva autobusa. Ozlijeđenih je bilo 14. Dogodila se stravična prometna nesreća u kojem je poginula 56-godišnja osoba te je prema neslužbenim podacima ozlijeđeno 14 osoba. Stradala žena, za koju se nagađa da je bila časna sestra, upravljala je osobnim automobilom marke Chevrolet, skrenula je u suprotnu traku gdje je naletjela na autobus Promet Makarska, koji je manevrom pokušao izbjeći sudar, ali je imao sraz sa autobusom Mihaljević Prijevoz, koji je prevozio pripadnike MORH-a. Dakle, jutro su 7 sati 35 minuta u Klisu, na staroj Kliškoj cesti. Došla je do teške prometne nesreće u kojoj su sudjelovala dva autobusa i jedno osobno vozilo. U prometnoj nesreći je smrtno stradala jedna ženska osoba, dok je više osoba ozlijeđeno i pružena im je liječnička pomoć. Na mjestu događaja se obavlja očevid kojim rukovodi općinsko državno odvjetništvo. Od siline udarca autobusu Mihaljević Prijevoz otkazale su kočnice i vozeći u namjeri da umanji veću štetu sletio u vrt obiteljske kuće. Tamo smo zatekli mladog studenta koji nam je rekonstruirao cijeli događaj. Baka mi je baš rekla, prometna je, autobus vam je u vrtu, nisam mogao vjerovat jer znam da je zid ispred autobusa, kako tu sam živim i na mojoj zemlji je autobusna stanica. Tako da mi nije bilo jasno kako, ali onda sam očito, nije bilo jasno, zapravo se prometna nesreća odvijela poviše mene, jednu 20-30 metara. Nije mi jasno kako je autobus koji nije na prometnom završio zapravo ispred moje kuće gdje se nije ništa odvijelo, ali evo igrom slučaja autobus otkazale kočnice i još to je bila ručna u kvaru, nije imao izlaza, nego jednostavno tražiti alternativu da se ne nađe na cesti, nego jednostavno negdje sa strane gdje neće ugroziti druge ljude, jer mogao je nekom naletu u suprotnom smjeru, budući da autobus težak 20 tona, vi više mogle stvarno biti katastrofalne stvari i izleta vozača koji u 2 sekunde teško da bi ko i profesionalni mogao znaš šta bi učinio. MORH se oglasio priopćenjem u kojem navode da vozač privatnog prijevoznika Mihaljević nije skrivio prometnu nesreću. Još uvijek nije poznato zašto je vozačica naglo skrenula u prometni trak, ali nagađa se da je časna sestra doživjela infarkt. Nije ovo prva, iskreno vam kažem, bilo ih je još, ali ovo je jedna od, ajmo reći, najgorih i mogla završiti posljedično stvarno najgore od svega, zato što u oba autobusa bilo jednu oko 100 putnika, to je stvarno jedna ogromna masa ljudi, gdje bi to sve moglo završiti, ovo je još najbolja situacija, kako se sve moglo, evo iskreno, nažalost žena je poginula, ali evo, realno gledajući ovo je još najbolje, kako je sve to moglo završiti, moga autobus u provaliju, moga se i autobus po 90, znači da ne završi na gumama, nego priko stakla i stvarno, evo, ne znam šta bi rekao, stvarno, jedna od težih prometnih nesreća, bile poginule i prije, ali ovo je baš ono stvarno katastrofalno. Točan uzrok prometne nesreće biti će poznat nakon dovršetka očevidnih radnji.
Promet u Splitu zasigurno je jedna od bitnijih tema. Bilo da se radi o autobusima i njihovim linijama, parking prostorima i sve prisutnim prometnim gužvama. Oblik prijevoza koji zahvaljujući galopirajućem turizmu doživljava svoju novu renesansu je taksi prijevoz. Cjenovno dostupan za svačiji džep postaje sve prisutniji u našem prijevozu. Proveli smo jedan dan s taksistom, ali i razgovarali s našim sugrađanima. Novim zakonom o liberalizaciji autotaksi prijevoza došlo je do kritične promjene na tržištu rada. Povećao se broj taksista u gradu kao rezultat priljeva vozača iz svih krajeva zemlje. Liberalizacijom je došlo do improviziranih samovoljnih kalibriranja cijena taksi prijevoza, što se smatra najkontroverznijom temom. Pa položaj taksista je dosta nepovoljan zato što je nema ograničenog broja, to jest nije problem ograničavanje broja, nego je problem što uopće nema brojke kolika je količina taksista u gradu Splitu i također nije definirana maksimalna cijena koja je bila po prijašnjem zakonu, koja je praktički u svim europskim zemljama valjana da ima definirana maksimalna cijena po kilometru. Sada su cijene liberalne, tako da imate od onih ekstremno malih do ekstremno velikih cijena po kilometru na tržištu trenutno. Taksiranje zna biti jako izazovno i zahtjeva strpljenje i toleranciju prema mnogim profilima mušterija koje znaju ponekad biti manje i više zahtjevne. Posao taksista nije toliko jednostavan kao što ljudi misle da je to samo vozanje. Znači, taksi je prvenstveno, znači, ajmo reći, posao gdje imate, svatko ko radi sa ljudima zna kako je. Imamo raznih situacija, specifičnih situacija, neugodnih ljudi koji u jako alkoholiziranom stanju, ljudi koji čak imate i momenata da ima ljudi koji vam odbiju platiti vožnju ili nazovimo prevaranata. Mi smo imali konkretno vožnji na poziv gdje vas naruči na van grada i na kraju ili ne dočeka stranka ili ako vas dočeka na kraju ne želi platiti relaciju za koju se vraća prema gradu Splitu. Za dobiti licencu treba postojati određena kvalifikacija. Novim zakonom omogućeno je svima da se bave tom strukom na opće nezadovoljstvo profesionalnih pojedinaca. Definitivno bila je potreba. Znači, liberalizacija je bila potrebna, znači možemo se mi mogli sa taksi bojim kako hoće, u kome paše, ne paše, falilo je taksija na tržištu. Samo nije dobar na ovaj način, pošto su ukinuli promet u školu, ukinuli su poznavanje grada. Ovo za upravitelja može, znači ja sam upravitelj, da sam to polaga, to može da sam, ja mogu biti upravitelj 100 firmi. Znači, nema smisla, znači, danas može biti svak taksista. Znači, nema liječnika pregleda, nema ničega. To što globalizirali, tako da možeš ti sad, ovo može spremiti kameru u portapak i ići taksirati. A to je po meni loše, znači treba biti neki uvjet, mora biti neki način da bude profesionalan posao, ne da vozi svaka bez liječnika, bez provjerene škole, bez ničega. Posao im je ujedno i otežava momentalna rješenja regulacija prometnica. Otežana protočnost i kvaliteta cesta ujedno utječe na cjelokupan dojam kvalitete usluge. Znači, ništa se nije napravilo u Splitu na prometnicama, ništa zadnjih 20-30 godina. Znači, tu treba gradska služba, grad, država, šta ja znam, koja je županija, treba malo poraditi na ulaz, bit će manje gužva, da se dura stereti. Luku su isto, neće biti prosti, znači luku su Afrika, ali loše su napravili ovu nova prometna regulacija, isto jako loša. Zakrčili su Bačić, zakrčili su Katalinčev brig, Jadransku, Bijankinjevu, znači luka je totalno kaos. To isto nije dobro, jedan izlaz, znači ne može sve sabi dole jedna svi unutra, nema muz, to je sramota grada, mislim, to isto nije dobro. Znači oni tu moraju napraviti. Uglavnom grad je tu falija, sad ko je odgovoran, to ja ne znam. Taksi službom se koriste sve dobne skupine građana te ga vide kao neizostavni dio prometne infrastrukture grada. Ja živim na otok Va i dođi danas za terapija. I onda ja treba uzmi taksi, ja ne mogu hodati dobro. Jeste zadovoljni sa uslugom taksista? Jeste vrlo, vrlo. Taksi jako dobro. Jeste često koristite taksi? Pa i ne baš tako često. Obično vikendom, tako. Kad idem kući. Također, preko aplikacije i plaćam većinom karticom i to je to. Tarifa, ali to? Pa, bome je, dosta. Jeftinije su ove aplikacije, pomoću njih i karticom plaćam u biti, ne cashom. Jeste zadovoljni uslugom? Jesam, to je. U većinu slučajeva, da. Ono što sam ja prošla, ne. Sasvim zadovoljna.
Zadovoljni ste uslugama taksista? Skroz zadovoljni. Na vrijeme došli, nije preskupo. Ono što je mene trebalo odvesti, nije to nešto svakodnevno, ali kad treba, nije to neka velika cifra, a brzo treba doći na odredište. Pa uglavnom predvečer, ono, na primjer, kad izađem vani, pa kad nema buseva i lakše, naprijed ne moram točno gledati kad je raspored, samo pozovem preko aplikacije i to je to. Dobre su, uglavnom, nekad možda pošto otkažu vožnju, pa to je jedino mana možda i cijene bi nekad mogle biti malo bolje, jeftinije, nekad su preskupe. Na večer, kad idem oko iz kluba, kad nema javnih prijevoza i to. Jeste zadovoljni sa uslugama? Pa jesam. Nije loše. Pravovremeno sve? Je, dođu kako bude. Sezona je gotova, a promet je dalje još u punom jeku. Apel građana i taksista da se omogući bolja protočnost i povezanost gradskim vlastima upućena je još jučer. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje je objavio novu listu lijekova na teret HZZO-a. Uz to iz Ministarstva uprave najavljuju kako će građani u Hrvatskoj uskoro moći koristiti uslugu e-upisi putem koje se omogućava online upis u dječje vrtiće, osnovne i srednje škole te učeničke domove bez odlaska ustanove. Ukupna vrijednost projekta iznosi 40 milijuna kuna, a 85% bespovratnih je sredstava dobiveno iz fondova Europske unije. Ministar uprave Ivan Malenica najavio je nove projekte u digitalizaciji javne uprave. Građani će tako putem usluge e-građani moći primjerice svoje dijete upisati u vrtić bez potrebe odlaska u ustanovu. Ciljem je s novim projektima ukloniti sve administrativne barijere, smanjiti troškove poslovanja i povećati učinkovitost. Upravo zato pokrenuli su i projekt M-potpis i M-pečat koji omogućava elektroničko potpisivanje i pečatiranje dokumenata ukupne vrijednosti 22 milijuna kuna. Znači, kroz ovaj projekt će se omogućiti da sustav javne uprave bude brži, efikasniji i da korisnici mogu koristiti digitalne dokumente kao vjerodostojne, to je jako bitno, dakle da se digitalni dokumenti koji su dostupni kroz sustave građani koji će biti dostupni kroz e-poslovanje mogu koristiti kao e-vjerodostojne, a upravo će to biti omogućeno kroz projekt M-potpis i M-pečat. Dakle, cilj nam je omogućiti, odnosno uvesti poslovanje sa što manje papira. Nadamo se da ćemo i u Ministarstvu uprave u narednom periodu biti primjer kako uspostaviti interne procese i postupke bez papira. A upravo je M-potpis i M-pečat jedan od projekata kojim ćemo to pokušati uspostaviti. Modernizaciju je dobilo javno zdravstvo. Na zadnjoj sjednici Upravnog vijeća HZZO-a na listu lijekova stavljeno je 8 novih lijekova koji su dostupni osiguranim osobama. Svakako najznačajniji među njima je lijek za liječenje akutne limfoblastične leukemije od koje je bolovala Nora Šitum. Više detalja rekli su nam na današnjoj konferenciji. Nema te djece puno s akutnom limfatičkom, mislim da ih je 8 godišnje prosječno u Hrvatskoj. Ono što je izuzetno važno, nije samo tih 8 djece se moglo poslati u inozemstvo. Ono što je puno važnije, to je da Hrvatska razvija medicinu na način da će biti kod nas centar za liječenje, što podrazumijeva visok stupanj ekspertize. Dakle, time donosimo novu tehnologiju, novu metodologiju liječenja. Puno se spominje pojam revolucionarno, ja ne volim taj pojam koristiti, ali uglavnom, to je u onkologiji, kako solidnih tumora, tako i hematoloških, bitni pomak od onog što smo nekad imali, citostatske terapije sa visokom toksičnošću, malom stopom odgovora i kratkim trajanjem odgovora, pa smo prešli na ciljanu terapiju, prepoznajući pojedine molekulske puteve bitne za tumorsku stanicu, gdje smo značajno povećali stopu odgovora i trajanje tog odgovora, ali i opet nikom nismo mogli izliječiti. Pretvorili smo dakle zloćudne bolesti u kronične bolesti, ali ne doveli do onog što zovemo izlječenje. Onda je došla imunoterapija koja je, to sam spomenuo, primjerice u melanomu, u raku pluća, u raku bubrega, dovela do toga da mi jedan dio bolesnika, a to je negdje na razini 20%, možemo izliječiti ako smatramo 5-godišnje preživljenje bez znaka bolesti izlječenjem.
Osim lijeka za liječenje akutne limfoblastične leukemije, na listu HZZO-a stavljeni su i lijekovi za liječenje dijabetesa, sindroma kratkog crijeva, za liječenje raka pluća i raka dojke, za liječenje psorijaze, mišićne distrofije, te za liječenje amiotrofične lateralne skleroze. Radim duže od 25 godina i nikad nisam bila u situaciji kao danas da odem na Europski kongres, da odem na Svjetski kongres i da sve lijekove za neurološke bolesti koje daje netko u Danskoj, u Švedskoj, u Velikoj Britaniji ili u Sjedinjenim Američkim Državama, a to nisu nužno osiguranja kao naše u tim zemljama, nekim od njih znači nudimo i privatna osiguranja, znači sve lijekove koje oni daju bolesnicima, dajemo i mi. Osim što sam zbog toga kao liječnik naravno jako sretna, izuzetno je lijepo svjedočiti otkrićima. Znači mi smo imali sreću neurologije zadnjih 5 godina, 7 godina, to je relativno mali interval za povijest medicine, svjedočiti velikim otkrićima lijekova za nasljedne bolesti, za autoimune bolesti, za neurodegenerativne bolesti, prije svega mislim na multiplu sklerozu, amiotrofičnu lateralnu sklerozu, spinalnu mišićnu atrofiju, neke nasljedne bolesti u djeci kao Duchennevu mišićnu distrofiju. Svi lijekovi koji su otkriveni odmah nakon studije u roku od godinu i pol, čak i bez dokaza i adekvatnih u studijama potvrđenih djelotvornosti u nekim skupinama kao odraslih, u Hrvatskoj su dostupni, mi dajemo našim bolesnicima. Tu je posljednjih nekoliko godina veliki, veliki iskorak napravljen. Ja se bavim zaraznim bolestima 30 godina, ali ovo što je zadnjih 10 godina napravljeno, to je zbilja revolucionarno. Tako da biti sam ponosna da sam mogla biti dio svega toga i tu isto kao član povjerenstva HZZO-a, povjerenstva za lijekove, da omogućimo da ti lijekovi kako u biti su dolazili na liste, kako su bili registrirani u zemljama Europske unije, su vrlo brzo bili i na listi HZZO-a. Tu su brojne kombinacije prvenstveno za HIV, gdje imamo te najnovije kombinacije različitih lijekova koje vrlo učinkovito smanjuju viremiju u osobe sa HIV-om. Tako da ta osoba postaje nemjerljiva na virus HIV-a, samim tim bolest kod te osobe ne napreduje, a isto tako ona prestaje biti zarazna za okolinu. Ravnatelj HZZO-a Lucijan Vukelić poručio je kako se na lijekove u Hrvatskoj izdvaja čak 6,5 milijardi kuna, te da se bolesnici u Hrvatskoj liječe najboljom terapijom koja postoji u svijetu. A za kraj tjedna lijepa priča. Amerikanca Johna Kaula toliko je ganula gesta Ane Alajbeg, ugostiteljske radnice iz Trogira, da joj je posvetio dirljivu objavu na društvenoj mreži. Pomogla mu je pronaći izgubljeni novčanik i odbila novčanu nagradu. Na ljudskosti i promociji grada osobno joj zahvalio i trogirski gradonačelnik Ante Bilić. Ovo je Ana Alajbeg, kaštelanska studentica ekonomije zaposlena u jednom trogirskom restoranu na rivi. Skromna i nenaviknuta na medijsku pažnju, nevoljko staje pred kameru, držeći da nije napravila ništa vrijedno pažnje. No pomogla je strancu zadnjeg dana boravka u Hrvatskoj prije nego je odletio za Pariz da pronađe izgubljeni novčanik sa svim karticama, osobnim dokumentima i novcem. Zahvalio joj se javno na društvenoj mreži, a kako je odbila novčani da iznenadio ju je buketom ruža. Da Trogir nije samo grad od kamene čipke, već i dobrih ljudi, neprocjenjiva je promocija. Drži to i prvi čovjek grada koji je poželio i osobno zahvaliti mladoj djevojci. Pa je upravo tako, znači ja prvom redu je zahvalio i sigurno da je ona jako, jako lijepa promocija grada i pokazali smo da još ima poštenih ljudi, ako sam uvjeren da bi većina mojih sugrađana postupila isto u sličnoj situaciji, ali sigurno da je to dobra promocija za naš turizam, da se ljudi mogu osjećati sigurno i da se im se vrati one stvari koje se izgube. I evo, na ovaj način smo htjeli je zahvaliti, potaknuti još dati jedan dodatni poticaj i ostalima da se slično ponašaju. Amerikanac je naime na društvenoj mreži opisao kako je u jednom danu oštetio fotoaparat, a zatim izgubio novčanik u restoranu. U potrazi za novčanikom je naišao na Anu koja mu je dan poslije i pomogla da ga pronađe. Pa eto, tako jedno jutro kad sam došla na posao, možda nakon sat vremena taj gospodin što je izgubio svoj novčanik, on ga je tražio po našoj bašti, međutim on nije bio njegov novčanik u našoj bašti, ja sam njemu pomogla da dođe do novčanika koji je zapravo bio dva restorana do. Logično je da je sretan i iskreno i mene stvarno usrećio zato što stavila sam se na njegovo mjesto da meni neko nađe tako in moj novčanik, to jest u nekoj stranoj državi sigurno bi bila sretna da mi ga je vratio ono u cijelosti u komadu. Što vam kažu kolege, gazda? Pa eto, tako ponosni su.
Drago im je. Ana ne sumnja da bi drugačije reagirao bilo tko od njenih kolega, a baš zbog toga i Amerikanac na društvenoj mreži poručuje: volim Hrvatsku, a Hrvati su najtopliji i najpošteniji ljudi na svijetu. Poštovani gledatelji, za kraj još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Vlada prihvatila zahtjeve građanske inicijative 67 je previše. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje objavio novu listu lijekova na teret HZZO-a. Lijepa priča stiže iz Trogira, Amerikanac proslavio konobaricu koja mu je pronašla novčanik s cjelokupnim sadržajem. Toliko u ovom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!